Tema dana. Poštovani slušatelji, dobar dan, dobrodošli u Temu dana. Nova školska godina je pred vratima, pa smo mi odlučili vidjeti i čuti kako se za nju priprema Kninska osnovna škola doktora Franje Tuđmana. Škola je osnovana sad već davne 1998. godine. Vrlo su aktivni, evo i trenutno traju radovi na obnovi predvorja, a o svim drugim aktivnostima i projektima koje provode ili kane provoditi, razgovarali smo s ravnateljicom škole. Gospođa Marija Mijač gošća je današnje Teme dana. Dobar vam dan i hvala što ste nas ugostili. Dobar dan, pozdrav vama i svim slušateljima Radio Knina. Hvala lijepa. Malo ćemo zapravo sada govoriti o vašoj osnovnoj školi. Evo kad sam dolazila vidim puno radova tu u holu, ali to nisu jedini radovi. Dosta toga se napravilo od 98. čini mi se kad je škola zapravo i oformljena, otvorena i kad je počela s radom. Danas je to jedna lijepa građevina, naravno ima još posla, ali što ste sve napravili u ove 2 godine, kako ste vi na čelu? Da, naša škola je od 98. 99. smo uselili u zgradu i znači uz dobrovoljstvo naše pokojne ravnateljice Slavice Šimić nastavili smo njen dobar put i evo od 2015. do danas ja se mogu pohvaliti sa puno stvari koje smo uspjeli evo napraviti u školi i oko škole. Prvenstveno bi rekla da smo riješili i zaključili sa papirologijom. Znači naša škola nije bila uknjižena. Znači taj prvi osnovni dio da bi mogli sve drugo raditi smo napravili. Već negdje pod kraj 2015. znači posao koji je započela gospođa Šimić ja sam dovršila. Tu smo stvorili preduvjete da možemo znači se odraditi energetski certifikat škole, znači da možemo se javiti za različite natječaje za energetsku obnovu. Stvorili smo preduvjete da možemo na našem igralištu, ja se iskreno nadam, u skoroj budućnosti početi sa gradnjom sportske dvorane koja bi bila za dobrobit ne samo škole, već cijelog grada. Istaknula bih tu možda još i zahvalila u svakom slučaju županiji koja nam je bila tu od velika potpora. Znači oko škole je prije svega sanirano igralište, znači oko naše školsko igralište i ograda oko igrališta. Ja vjerujem da veliki broj građana se sjeća u kakvom je stanju bila. Zatim smo u svim učionicama sanirali parket, obojali, znači sad u svaku učionicu u koju uđemo je zaista ugodno i lijepo. Mogu zahvaliti županiji i za sanaciju, sjećate se i krovišta škole i zamjenu svjetlosnih kupola koje su također na krovu škole. To je ono što je za te možda 2015. godine nam bilo jako važno, jer bez toga ne bi zaista ni nastava ni sve funkcioniralo kako treba, nije bilo uvjeta. Evo i sad su tu radnici u holu. Da, i ove godine, ovo ljeto u stvari, radnici saniraju hol škole, znači mijenjala se cijela konstrukcija na plafonu. Zatim se dovršavaju učionice, znači zadnjih 6 učionica koje je trebalo sanirati se radi sada. Namještaj za knjižnicu očekujemo evo sutra. Kažem, to je sve zahvaljujući županiji i sa proračuna županije. Mi kao škola, znači ono što smo mi uspjeli, ja bih rekla, uštedjeti sa našeg proračuna za koji vrlo dobro znate kakav je, uspjeli smo evo tijekom proljeća malo obnoviti naš park. Ja se iskreno nadam da su i to građani primijetili. Što se tiče same zgrade škole, ono što mi je jako bitno, a to je da smo ovo ljeto umrežili školu, a to znači da će svaka učionica s početkom ove školske godine imati internet. Možda trenutno još uvijek signal u svim prostorima nije dovoljno dobar, ali ja se nadam ako ne do kraja ove godine, onda početkom sljedeće godine, odnosno sa sljedećim proračunom, da ćemo još uspjeti kupiti dovoljno uređaja da te signale pojačamo i da zaista internet u svakoj učionici bude dobar i da na zadovoljstvo i učenika i učitelja. I to je na neki način preduvjet za e-dnevnike i sve ostalo što uz to ide.
Tako je, na taj način smo stvorili preduvjete. Mi prošle godine nismo mogli se javiti, nismo na natječaj za e-dnevnike jer nismo imali tu infrastrukturu, niti smo imali sredstava da je možemo planirati, da možemo uopće krenuti u te radove. Ove godine smo to na neki način na početku godine isplanirali, ne znam kako kažu naši, lijepo štedjeli i uložili, ja mislim, u jednu jako dobru i izvrsnu stvar. Evo. Jedna od inicijativa resornog ministarstva je da se informatika uvede kao obavezan predmet. Da, ja u svakom slučaju pozdravljam tu inicijativu, mislim da je to dobro. Ja se iskreno nadam ministarstvo ako donese takvu odluku i krene sa provedbom tog projekta da će onda nama osigurati i pomoći, osigurati svu potrebnu opremu i mislim nama će trebati adekvatni prostor, znači učionica u kojoj sada se izvodi nastava informatike je dovoljna za ove naše grupe koje imamo. Mi smo stručno zastupljenu nastavu informatike imamo. Ja pretpostavljam ako krene se u provedbu projekta da ćemo tada trebati vjerojatno još najmanje jednog učitelja. Mislim da je ideja izvrsna i u svakom slučaju pozdravljam, a kažem što se tiče same opreme i ove tehničke izvedbe, mislim da će ministarstvo voditi računa onda i o tim stvarima. Gospođo Mijač, malo prije ste kratko spomenuli sportsku dvoranu. U kojoj je to fazi, ko bi se trebao uključiti, kako do tog projekta doći? Znači, onaj dio koji je škola mogla napraviti zaista je odrađen, znači od uknjižbe škole i pripremne sve papirologije. Još za vrijeme pokojna Slavica Šimić je napravljen idejni projekt koji je županija znači platila i sve. Međutim, ovo proljeće u razgovoru sa županijom to su ogromna sredstva i to zaista škola, županija, ni ministarstvo je jako, jako teško osigurati. Evo ja apeliram možda na grad, na ne znam koga još u našoj lokalnoj zajednici, kogod zna načina i mogućnosti kako bi mogli zaista krenuti. Treba nam prvo glavni projekt za dvoranu, a onda sve dalje. A sam glavni projekt, vjerujte mi, po proračunima je ogroman iznos koji ja mogu trenutno samo sanjati. Vjerujem da će se naći rješenje i za to. Krenimo malo sa brojem učenika. Koliko zapravo trenutačno imate učenika, koliko je upisano prvašića ove godine? Ove školske godine upisano je 50 prvašića, što je znači više nego prethodnu školsku godinu. Mi očekujemo, sad čekamo još uvijek odluku Ureda državne uprave o broju razrednih odjela. Očekujemo da će to biti, nadam se iskreno, 3 prva razreda. Ukupan broj učenika u školi negdje oko 360, znači sad da li je došlo do migracije tijekom ljeta, te informacije još uvijek nemamo službeno, nešto znamo ovako iz razgovora, ali kažem službeno, školsku godinu smo završili sa 362 učenika, mislim. Još bi jednu stvar možda trebalo istaknuti, a to je da ova škola radi samo u jednoj smjeni, što je zapravo intencija i ministarstva. Tako je, znači mi smo škola koja, jedna od rijetkih u županiji koja radi u jednoj smjeni i cilj ministarstva u svakom slučaju, znači oni već par godina se radi na mreži škola. Cilj ministarstva je da vremenom sve škole pređu na rad u jednoj smjeni. To je normalno veliko. Evo, tu smo uspjeli mi napraviti uštede, znači na energiji, i iz tih sredstava smo uspjeli neke stvari riješiti. Znači cilj ministarstva je rad svakako u jednoj smjeni, pa bi bilo logično, ja se iskreno nadam i kolegi iz osnovne škole domovinske zahvalnosti, ne da se smanji broj učenika, već da se stvore osnovni preduvjeti za rad u jednoj smjeni, jer to se pokazalo puno bolje i efikasnije. U vašoj školi imate i odjeljenja djece sa posebnim potrebama i odmah vezano s tim nedavno ste dobili i ove pomoćnike ili je to u tijeku pomoćnike u nastavi? Da, naša škola ima 2 razredna odjela
učenika s posebnim potrebama. U tijeku je natječaj županije, mislim da je danas zadnji dan prijave za pomoćnike u nastavi. Ovaj put mi ćemo pomoćnike osigurati, znači nešto preko natječaja županije, nešto preko ponovno udruge Sveti Bartolomej iz Knina. Ja evo i na ovaj način apeliram na sve koji su zainteresirani za rad, za pomoćnici u nastavi za učenike s posebnim potrebama, da se jave u županiju na natječaj. Koliko pomoćnika očekujete? Mi smo dobili 2. Iz županije 2 i iz udruge nam nisu dali povratne informacije, trebali bi 4 pomoćnika iz udruge Sveti Bartolomej. Hoće to biti dovoljno, hoće? Čini mi se da nam jedno dijete iz županije nije prošlo, znači povjerenstvo, tako da još uvijek, ne znam, postoje i druge mogućnosti, to se uvijek, znači povjerenstvo je to koje odlučuje, ne odlučuje ni županija, pa onda na temelju nalaza rješenja, ali ja se iskreno nadam i za to dijete da ćemo ili riješiti sa udrugom ili preko javnih radova kako smo i prošle godine ili na neki drugi način. Što se tiče kadra? Kadar, ja se mogu pohvaliti da velika većina, čak bi ja rekla možda i 95 i više od 90% je zastupljeno stručno, znači učitelji se redovno educiraju, stručni su i to im zaista dobro je. Imat ćemo potrebu, ono što je deficitarno u Kninu, deficitarno je u cijeloj županiji, pa i u državi, tu se zna, ne znam, profesori matematike i fizike, evo, ali sve drugo je manje više pokriveno i stručno pokriveno. A kakvi su planovi za dalje? Planovi za dalje? Ovako, mi smo između ostalog smo napravili energetski certifikat, znači taj preduvjet smo stvorili. Planovi su za dalje, znači energetska obnova, mi ne možemo fasadu, imamo, to je riješeno, ali možemo neke druge stvari, počevši od kotlovnice, od još nekih stvari unutar škole, od rasvjete. Znači to je jedan od planova i definitivno uvođenje dnevnika i modernizacija nastave što je moguće više. Dakle, osim svega toga, vaši učenici su vrlo aktivni i u ovim izvanškolskim aktivnostima. Brojne radionice organizirate za njih. Da, ono sa čim bi se mogli pohvaliti, to u svakom slučaju je suradnja sa Eko udrugom Krka iz Knina. Prošle godine smo znači bili uključeni u projekt Znanje usvajamo, okoliš sačuvajmo. To smo prezentirali za dan škole, tad je snimljena i milenijska fotografija na našem igralištu. I dalje učenici su jako aktivni u izvannastavnim. Ove godine smo imali izvrsne rezultate i na natjecanjima. To nam je nekako i na našem obilježavanju dana škole, to nam je bilo na prvom mjestu. Imali smo i na državno natjecanje i sigurno u prometu iz tehničke kulture. Znači rade učitelji izvrsno, ali bez naših izvrsnih učenika zaista ne bi mogli ni oni pokazati sve što znaju. Tako da u svakom slučaju učitelji su, ali prvenstveno i učenici jako aktivni. A kakvi su roditelji? Roditelji dobri i spremni na suradnju, evo, i tu ja mogu reći zaista krenulo je i par inicijativa, recimo na vijeću roditelja smo imali inicijativu da se uredi recimo ova ograda iznad zgrade suda, jer mi imamo učenike putnike i učenike do 7-8 godina, znači koji su tu na tom zidu koji svi kad bi prošli vidjeli i strah nas je bio. Inicijativa roditelja je bila da se uputi, a prošle godine je krenula inicijativa od vijeća roditelja za napraviti ogradu na prostoru koji u biti nije školski, znači iznad zgrade suda. Poslali smo dopis gradu, ja zahvaljujem ovom prilikom, grad je vrlo brzo reagirao i ograda, evo, kao što naši sugrađani mogu vidjeti, je postavljena i sigurnost djece u svakom slučaju povećana. A dogodine vas čeka obljetnica? Da, dogodine veselimo se, znači 20 punih godina rada u našoj zgradi.
Na početku smo počeli kao druga osnovna škola Knin, sad se možemo ponositi imenom. Znači osnovna škola doktora Franje Tuđmana i ja se iskreno nadam i pozivam sve na obilježavanje 20. obljetnice, a nadam se da ćemo mi uspjeti obilježiti to onako kako bi trebalo i kako priliči. Gospođo Mijač, čestitam unaprijed i hvala lijepa. Hvala i hvala vama što ste iskazali zanimanje za našu školu koja mislim da radi